to be seen again. Četiri, sad snimam. Dobrodošli ljudi u novu epizodu Photoshop tutoriala. Danas ću vam pokazati kako napraviti profilnu sliku za YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ili nešto drugo, ili tipa sliku za neki album i općenito neku najobičniju, ajmo reći, profilnu sliku napraviti, urediti, ništa komplicirano. Danas ću vam u ovom epizodu pokazati sliku profilnu, a u sljedećim epizodama ću vam pokazati baner i neku kompliciraniju, malo širu, veću sliku, većih dimenzija. Uglavnom ću vam pokazati, znači, ovu jednostavnu običnu sliku profilnu, pa da krenem, evo. Znači, odemo u Photoshop, stisnemo file, novi projekt, znači sve ovo ostavite kako je, samo napravite visinu i širinu 500, to su te dimenzije za tu profilnu sliku. To uzmite, stavite to. Normalno, vi sad odaberete, tamo dođe ovo, vi odaberete koju biste boju, ne znam, vi uzmite tipa zeleno, mislim, uzmite koju hoćete, ja ću uzeti tipa zeleno, zelenu boju, Znači, možete napraviti sami svoju pozadinu, možete staviti boju, samo možete nacrtati nešto, staviti neki krug, s nekim ovim alatima, napravite šta god hoćete, da neke refeke, ali dobro, ajde. Mi ćemo napraviti to, ali evo, još ćemo pokazati jednu drugu soluciju što možete napraviti, tipa skinite neku sliku pozadinu i tu pozadinu samo tamo gdje je spremljena, odite na nju, povučite ju, stavite ju ovdje, i stavite tu pozadinu kao pozadinu ako želite. Znači imate bezbroj mogućnosti, bla bla bla. Evo, i tipa ja ostavim tu pozadinu. Ali ajde. Meni se sad nema pozadina. Ne da mi se pozadina. To je ću ajde ostavit ću pozadinu, ajde. To staviti, nema mi se pozadina, nego ću uvratiti. I ništa. Šta uzmete dalje? Želite svoj logo napraviti. Mislim kao logo slova, znači da to profesionalno bude za YouTube Ništa, stavite ovdje tu na ovo. Odaberite font, ja ću odabrati one koji koristim, neki Batman Forever, što sam skinuo negdje s neke stranice. I vi normalno odaberete boju, ne znam, bijela, još neke gluposti, sredina, veličinu slike možete odabrati, veličinu slova i napravite. Na primjer, ok. Ovo je preveliko, znači vi isto predstavite kako vam paše. Evo, ja radim ovako, evo, na primjer, stavio sam ovo, sad, na primjer, normalno mogu, uzmite ovo, stavite ovdje, ne znam, stavite ovako. Želite povećati sliku, mislim povećati slova, evo, ne znam, stavit ću na 52, evo, još veće, bla bla, šta god, to je to. Namjestite, uzmite ravno, ako želite namjestiti da bude podjednak razmak između odavdje, uzmite ravno i stavite na ekran i otprilike izmijenite da vam bude, ja ću sad ovako na brzinu, nema. To je to. I šta, vi dalje urediti tipa slova, ništa, odite, znači to, stisnuto, odite na to, imate ovdje veličinu, kako da izgleda oblik, visina slova, 116, meni je ostalo 116, možete staviti na 100, možete staviti manje od 100, širina slova, želite bilo šire slova, razmak između slova možete napraviti, možete staviti ovo velika, možete staviti T, možete staviti indeks, razne mogućnosti, boja, što neke stvari, prebaciti na drugu abecedu, ne. Ja ću staviti ovako kako je, neću ništa staviti ovako kako je, to kako je primarno radim, neću da mi možete povećati širi slova. Drugo što možete raditi, opet kliknite na to, je, možete iskrivljati slova, znači tipa imate ovo i sad vi možete iskrivljati slova, znači da vam budu ovako, onakva, da vam budu iskrivljena slova ovako, onako, znači bez tih oblika, ja to neću sad raditi i još imate tako druge opcije ako možete raditi. I ja ću staviti ovako kako je, nema problema i ništa.
vi želite napraviti malo da vam budu slovo drugčije atraktivnije, evo, pa ništa, kliknite na ovo, desni klik na to, pa onda na blending options. I evo, dođete ovo, dobijete ovo i tipa evo želite dodati rubove, da mu bude kao 3D to, želite da mu budu još jači rubovi ovako, želite da mu bude teksturu ima neku. Sad možete idete na ovo pa možete koju finoću, ko šmit papir, koju finoću, finoću, grubost ovih hrapavosti želite. Onda možete dati vrstu od ovih koji imate i možete skinuti neku drugu, koju vrstu želite tipa staviti. Ja ću staviti, ajde, da neću komplicirati sada. Ne, vidiš, tako neke gluposti, ček se stavit ću ovo. Imate sad bezbroj tih, ja ćete to u sredinu, zlatna sredina, ne. To. I tako, evo, tipa želite, ili ne želite, ako želite maknuti, dobro, želite dodati rubove, pa ih možete pojačavati, smanjivati, veći, širi, deblji, bla, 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 pa ne želite. Samo maknem ovo, evo, želite staviti unutarnjo sjerno, kao da su slovo dubljeno, ne. Pa želite staviti vanjski sjaj, da svjetlite, pa sad ubacite koju boju ne želite staviti. Tipa želite staviti, želite plavu, kužite i sad kao jačina, sad se kužite, software, stavite koju jačinu želite, znači to je kao sjaj, ne? Samo što je normalno, sad se ne vidi, sad je normalno, tipa šta je, znači sjaj, i sad stavite sjaj unutarnje, onda možete staviti kao neke sjene, pa ubaciti drugu boju, pa ubacite ovako, tipa možete ovo, tu pa opet možete napraviti, možete staviti, imate bezbroj opcije, možete staviti unutarnje, vanjski sjaj, to je ovo, vanjski sjaj, evo, to je to, uvodite ovo, stavite ovo, screen, normal, evo, i sad vi to napravite vanjski sjaj, manji vanjski sjaj, već, sjeti kao blista neonska ploča, ili sjeno stavite kao 3D ali dobro, nećemo komplicirati, stavit ćemo ovo, dobro, sad ovo treba biti 75, to primarno ne ostavimo 75, dobro, možemo sad biti screen, može biti ne screen, može biti te gluposti sam malo. Evo, 75 mi ćemo da tako staviti, više manje, nego, i evo, ajmo reći, ja ću staviti ovako, znači ja ću napraviti ovako, ja ću uzeti ovo, znači ovo, stroke, i ovo, ja ću uzeti tipa ovo, ajde. Ja ću uzeti tipa ovo, i eventualno ovo. Evo, ja ću tipa uzeti ovo, eventualno ovo. I stavit ću to. I to je to. I sad vi možete još naknadno još dodati nešto, dopisivati još manja slova, kao točnije što želite reći, kako se što zove, na primjer, kao dodatno kao svoj email, ime svog kanala, tipa pa onda dolje stavite nešto drugo, na primjer, tako neki da, i onda vi opet dodate veličinu slova, opet sve radite slovo, opet ih stavite, znači imate da vam budu ravno i razmak između lijevo, desno, gore, dolje, bla, i te pizdarija, i tako, te gluposti, i još možete dodati, normalno, staviti još neke refeke iza, u pozadinu, i tako, to, i nakon možete dodati, i to je zapravo to, bez komplikacije, naravno, kako sam prije, možete staviti u pozadinu, znači ovo, tipa ovako, to su, možete staviti sami nešto crtane, neke crte, U jednom sljedećih epizoda ću vam pokazati kako možete napraviti tipa, dodati kao onaj glassy shine, znači staklenasti sjaj, znači sjaj kao odsjaj sunčevih zraka, Sad. Znači možete, pokazat ću vam sljedeći put kako napraviti onaj odsjaj sunčevih zraka, tipa glassy shine, znači staklenasti odsjaj, znači da izgleda da vam je profil ili ikona, logotip,
to možete primijeniti uopće na svim slikama, na banerima, kako da vam izgledaju kao ono staklenasti sjaj, kao da su od stakla, znači kao staklenasti odsjej, sunčevi zraka, ovo, ono i tako to. I u nekom sljedećem epizodu ću vam također pokazati kako se radi baneri i širi kompliciranije slike, napred kako napraviti neka razbijena slova, tipa ovo ono. I jedno od sljedećih isto. Epizoda ću vam, znači videa ću vam pokazati kako, ni više ni manje nego, kako se zove, napraviti, s koje stranice sam skinuo. I to malo uz neka komplikacija, nešto mi se desilo, ne to ok, ajde, znači kako baciti, diskinut i kako baciti brutalne fontove, brutalne slova, znakove, simbole. Tipa znate ono kad se stavlja onaj simbol Facebooka, YouTubea, ono, gdje to naći, da s tim možete vi upisivati preko tipkovnice to. I općenito kako tipa ovo što imam ja, brutalno ono, ja ubacio sam još neki font tipa, samo kako se zove neki, ajmo reći, evo više Russian, font je isto brutalan, ne izgleda uopće, tako je, evo, Kremlin, evo, tipa ovo, sad to, ovo je ruski. Tipa vidite vidite, znači imate puno i pokazat ću vam gdje to možete skinuti. Uglavnom, znači to je to, i normalno kad ste zadovoljni s tim, sad ću ja ne se komplicirati, zadovoljni ste, samo idete save as, spremite kao profilnu sliku, i spremite PNG ili JPG eventualno, PNG ili JPG. Te bi vam bilo dobro da ostavite za inače, da ostavite i sam projekt, znači kao Photoshop projekt, poslije ako budete željeli izaći, pitat će vam, ovo ću vas pitati. I vi spremite, kažete da želim spremite, znači stavite sam Photoshop projekt, da u buduće ako želite mijenjati profilnu sliku i želite raditi, da vam ostanu proporcije slike, veličine slike, sve da vam ostane kako ste radili, veličinu slova, znate koje ste koristili i samo želite preoblikovati, promijeniti malo nešto, da to ostane tako bolje i stavite mapu koju želite, to je to. Uglavnom, do sljedećeg puta, vidimo s, doviđenja, evo ga.